Svečanim otkrivanjem natpisne ploče predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković otvorili su konzulat u Orašju. U svom obraćanju Krišto je istaknula kako se nada da će ovaj čin doprinijeti učvršćivanju prijateljskih odnosa dviju zemalja. Stoga sam izuzetno sretna i ponosna što smo danas zajedno ovdje, što svjedočimo otvaranju još jednog konzulata, što je Posavina, grad Oraš je dobilo nekako diplomatski status, ja bih mogla kazati, sa otvaranjem ovog konzulata ovdje u Orašju, nakon što se otvorio konzulat u Vitezu i Livnu. I nadam se da će i ovaj konzulat doprinijeti učvršćivanju naših dobrih i prijateljskih odnosa, a posebno veza na gospodarskom planu. Plenković je iskazao zadovoljstvo otvaranjem 6. konzulata u BiH u Orašju, te dodao kako je to još jedna poruka podrške i prijateljstva. Još jedna poruka podrške, prijateljstva, brige, posvećenosti i ne samo pružanju odgovarajućih diplomatskih i konzularnih usluga ovdje u Orašju svima koji će trebati te usluge od Hrvatske države, a naročito Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Hrvatima kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini, nego je to signal želje za unapređivanjem daljnjih i političkih i gospodarskih odnosa. 4 milijarde eura razmjene, kolika je bila prošle godine, pokazuje koliko smo jedni drugima važni trgovinski partneri, 1,3 milijarde eura investicija iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu potvrđuju taj interes. Konzulat Republike Hrvatske u Orašju smješten je u 3. ulici, a konzularno područje obuhvaća 14 općina i gradova te Brčko distrikt.